I dakle, dok se nastavljaju problemi s budžetima i otplatom duga, nastavljaju se i problemi s formiranjem vlasti. I dalje je potpuno neizvjesno kada će Livanski kanton dobiti novu vladu. Da je neprihvatljivo i pogubno za građane da jedino ovaj kanton u federaciji nema vlast, poručili su danas i iz OHR-a. Visoki predstavnik Valentin Insko upozorio je političke stranke da moraju same postići dogovor. Podsjećamo, riječ je o dva HDZ-a. Prema dogovoru dva HDZ-a, mjesto mandatara za sastav nove vlade trebao bi dobiti HDZ 1990. Spor je nastao jer HDZ Bosne i Hercegovine na tom mjestu ne želi vidjeti Nediljka Rimca. Njima su birači izglasali nepovjerenje na izborima i smatramo da ti ljudi koji su sada u vladi ne mogu biti u novoj vladi. Sam Rimac nije nam se želio javiti, ni bilo tko drugi iz kantonalne 90-ke. Središnjica ove stranke saopćila je da ne stoji iza njihovog pisma OHR-u kojim traže promjenu odredbi za uspostavu vlasti, odnosno uvođenje apsolutne umjesto dvotrećinske većine. Pa se tako 90-ka u kantonu udružila s dijelom takozvanih platformaša. To vam je jedan šumarski lobi. Što to znači? Zato što su svi uvezani u javnom poduzeću Herceg-bosanske šume i to njih veže unutra. To nije platforma ni HDZ 90, to je jedna interesna skupina. I tu mislim da se radi o čisto privatnim interesima, da li će šume prići na nivou federacije, da će ostati na pitanje na nivou kantona, da li će oni koji ne mogu nigdje drugo da se uhljebe, a poslušnici su ili jednog ili drugog HDZ-a, a smješteni su tamo. Potpisnici pisma pak za ovakvo stanje u kantonu krive drugu stranu. Ovdje isključivo mislim da je klub Bošnjaka i klub Srba isključivi kriva za neformiranje vlasti. Iako ne dođe do odluke o privremenom financiranju, neka se zna ko je kriv. Krivicu za nefunkcioniranje u ovom momentu, što je stvarno smiješno, žele prebaciti na stranku demokratske akcije koja ima dva zastupnika ili recimo na SNSD koji ima tri zastupnika tamo. Morate znati da u našoj kantonalnoj skupštini od 25 zastupnika, 19 su klub Hrvata. Kanton u užasnom stanju. Gospodarstvo propada, broj nezaposlenih je iz dana u dan sve veći, dosegao je skoro 9000. Proračunski korisnici ovu će platu dobiti, a sljedeću tko zna. Poduzet ćemo znači, mjere vezane za organiziranje štrajka o datumu, znači dogovorit ćemo se u koordinaciji na sindikata. To bi trebalo znači, biti u prvoj polovici drugog mjeseca. Ipak stiče se dojam da se nitko nije pretjerano zabrinuo zbog ovakvog stanja. Da li je ovo klasičan primjer neodgovornosti prema vlastitim biračima? Jeste. Nema tu puno filozofije. Iako se u ovom trenutku čini matematički nemoguće postići formulu kojom bi bila uspostavljena vlast u Livanskom kantonu, čini se, prema nezvaničnim informacijama, da će do toga ipak doći. Naime, već u idućem tjednu dva HDZ-a mogla bi postići kompromis kojim bi dobili apsolutnu većinu u ovoj skupštini.